Pa koji je ovo, peti paket antiinflacijskih mjera. Sad postavlja se pitanje, ako antiinflacijske mjere funkcioniraju, zašto nam treba pet paketa? Valjda bi prva četiri već riješila problem, jel, ili koliko ćemo ih imati, 14, 18, 26. Izlaze se sa nekim popisom artikala za koje se kao snižuje cijene. Prvo je bilo spomenuto, ja mislim, nekih 1100 artikala, pa je bilo 360, na kraju smo završili na 30. I onda smo još vidjeli zapravo da u velikim trgovačkim lancima su ti artikli sada u praksi jeftiniji, a u malim trgovinama su skuplji. Dakle, mi zapravo imamo situaciju da je pod patronatom vlade napravljen jedan kartelski dogovor sa velikim trgovcima, gdje su se definirale cijene koje idu u prilog velikim trgovcima, a na štetu malim trgovinama, gdje se opet definiraju artikli koje se zapravo najviše kupuju u tim malim kvartovskim trgovinama, gdje kao i po pitanju zabrane rada nedjeljom, se opet ide u korist velikih trgovaca, a na štetu malih trgovaca i potrošača. Dakle, ovaj paket antiinflacijskih mjera, koji siguran sam nije zadnji, jer kao što prethodni paketi nisu doprinijeli smanjenju inflacije, neće ni ovaj, dapače imat će suprotan efekt, jer dovoljno je pogledati preko granice u Mađarsku, gdje također u izbornoj godini premijer Orban ograničio cijene, a onda kad su izbori prošli, zapravo Mađarska ima najvišu inflaciju u Europi. Dakle, to nam jasno pokazuje u kojem se smjeru to ide. Sad se mi samo trebamo odlučiti da li se naš premijer zapravo ugledao na Orbana ili na Vučića, jer model je otprilike tu negdje. Pa dakle, nije možda performans bio na istoj razini, ali argumentacija i odluke su tu negdje, jel?